Borisa Hanžekovića. Postavljamo ga ispred Pravnog fakulteta jer je Boris Hanžeković bio i student prava. Bio je jedan od najboljih trkača, atletičara u tom vremenu Hrvatske. I ono što je zapravo njegova životna priča je završila u Jasenovcu kada je stradao u pokušaju proboja. Mislim da je to jedna hrvatska povijest koju moramo, na kojoj stalno moramo podsjećati, koja mora biti prisutna. Na kraju krajeva Hrvatska počiva na vrijednostima antifašizma, mislim da je to jako važno stalno ponavljati. Znači, koliko još planirate postaviti kamena spoticanja? Za hrvatske žrtve još 19. Dakle, 2020. počeli smo postavljati za židovske žrtve 20 štoprištenja na užem dijelu centra grada Zagreba. Nakon toga smo postavili 20 štoprištena i kopštena, to su pragovi spoticanja sa većim popisom zapravo imena žrtvi za romske žrtve. I evo sada postavljamo 20 za hrvatske žrtve, a nadamo se do kraja godine ili početkom sljedeće godine postaviti 20 za srpske žrtve. Postavljanjem kamena spoticanja 2020. godine Zagreb se pridružio ostalim gradovima Europe i svijeta, čiji su kameni spoticanja postali dijelom najvećeg decentraliziranog spomenika holokausta na svijetu. Na ovaj način treba se sjetiti svih žrtava nacističkog i ustaškog terora zločinačke NDH. U Hrvatskoj je djelovao jaki antifasistički otpor, koji se protivio i njemačkoj okupacijskoj sili i na svaki način, pa i oružano, suprotstavio se ustaškom režimu. A Boris Hanžeković, kao što ćemo čuti, i Zagrepčani su bili velika, velika podrška tom partizanskom pokretu. Jer čovjek nije zaboravljen dok ne zaboravio ime. No, time jačamo i demokratsku svijest. Prošlost ne možemo promijeniti, ali imamo odgovornost da je ne zaboravimo i da iz povijest učimo kako se ona ne bi ponovila. Čovjeka kojem želim odati ovdje u ime grada Zagreba veliko poštovanje, jer je donio izuzetno tešku odluku u izuzetno teškim i mračnim vremenima, kada se nad Zagreb nadvila gusta magla, a nad Zagreb, Hrvatsku i Europu jedan mrak terora.